U punom su jeku konstrukcijski radovi na obnovi HGZ-a. Zgrada Hrvatskog glazbenog zavoda upisana je u registar kulturnih dobara Republike Hrvatske i spomenik je kulture. A uz to zagrebačko je mjesto susreta glazbenog svijeta. Od kada je prošle godine krenula obnova, zavod je zatvoren za javnost i aktivno se radi na njegovom obnavljanju od posljedica potresa. Obnovu Hrvatskog glazbenog zavoda u cijelosti realizira Ministarstvo kulture i medija, dakle i ovaj prvi dio konstrukcijske obnove koju smo danas obišli, koja se financira sredstvima Fonda solidarnosti, ali pratimo i sve ostale, dakle neprihvatljive troškove su financirali smo pripremu dokumentacije i financirat ćemo cjelovitu obnovu Hrvatskog glazbenog zavoda, dakle u cijelosti zapravo projekt koji se realizira kroz Ministarstvo kulture i medija. Trenutno smo, kao što ste i sami mogli vidjeti, u fazi sanacije podzemnih konstrukcija, odnosno podzemnih zidova i krećemo prema gornjim etažama, a na posljedku nas očekuje i samo rekonstrukcija krovišta gdje će se raditi kompletna nova čelična konstrukcija umjesto postojeće drvene konstrukcije. HGZ je osnovan kao građanska inicijativa davne 1827. godine, a i danas djeluje kao takva. U gotovo 150 godina postojanja udruga se financira iz vlastitih prihoda, ali svejedno uspjeva neprekidno širiti glazbenu kulturu. Sad jako fali Hrvatske glazbene zavode i stalno mi se žale naši ansambli koji ovdje kontinuirano su nastupali, da prostori u kojima su sada, nažalost, nisu dovoljno prikladni, niti akustički, niti na drugi način. I mi se zato žurimo. Mi se žurimo iz tog razloga da Gradu Zagrebu i Republici Hrvatskoj podarimo mjesto na kojem će biti najljepše muzicirati u ovom dijelu Europe, da poklonimo još jednu dvoranu koja će biti specifična po toj svojoj jednoj novoj akustici, digitalnoj akustici koju sad upravo razrađujemo. Ali se žurimo i zbog kratkih rokova koje imamo za povlačenje europskih sredstava. Izvođačima je sigurno najteže u ovom trenutku, oni to i fizički rade, nama je bilo izrazito kompleksno isprojektirati takav jedan zadatak, odnosno takav jedan projekt koji objedinjuje s jedne strane zaštitu povijesnih elemenata, a s druge strane uvođenje potpuno novih suvremenih tehnologija u ovu kuću. Ona će imati i nadogradnju na krovu, koja će biti jedna od prvih interpolacija suvremenih u Donjem gradu u Zagrebu i za nas je to jedan veliki izazov, jedno zadovoljstvo da možemo na taj način doprinijeti obnovi Grada Zagreba. Važno je da se zapravo ta obnova realizira što prije, međutim vidjeli ste i vi obilazeći ovu zgradu koliko je to kompleksan zahvat. Dakle, kao što je rekao i gospodin Korlajet, projektantski i inženjerski i statičarski trebalo je ovo isprojektirati da se sačuva povijesna vrijednost, ali da se zgrada učvrsti, da bude sigurna. Zgrada Hrvatskog glazbenog zavoda do danas je preživjela dva velika potresa, 1880. godine i onaj 2020. Završetak ove faze radova predviđen je za ožujak iduće godine, a za koncerte u poznatoj dvorani u Gundulićevoj ulici morat ćemo se ipak još malo strpjeti. Ja se nadam da će posao cjelovite obnove biti gotov nakon ove konstruktivne, znači u roku od nekakvih još godinu i pol dana. Dakle, ukupno neke 3 godine, evo, nadam se da ćemo uspjeti obnovljeni glazbeni zavod otvoriti ponovo javnosti. On će biti potpuno zapravo novi stari glazbeni zavod, jer ćemo puno novih sadržaja u njemu podariti. Mi radimo sad taj projekt i održivosti Hrvatskog glazbenog zavoda, nemojmo zaboraviti, to je udruga građana i mi sa ovim novim prostorom moramo znati gospodariti.